Dragi dame i gospodo, dragi prijatelji, ovdje ima poznatih lica. Lijepo je biti u ovom kraju koji pulsira. Stvari se ovdje događaju. Živo je. Kao u Istri. Što je bilo sve ove godine, iz niza razloga, sad se ta vibra i ta energija osjeća u PGŽ-u. Taj jedan duh osjetiš u cijeloj regiji. Nažalost, nije tako u cijeloj našoj zemlji, našoj domovini. Meni je sve isto. I sa istim žarom, i istim očekivanjem, i istom naklonošću pristupam svima. Projekcijski to, osim Bosne i Hercegovine, sad osjećaju još samo Ukrajinci. Nažalost, to je jedna druga priča i srećom u tome direktno ne sudjelujem. Šta sam ja htio reći? U stvari samo jednu stvar. U današnjoj Europi koja ne diše isto i ne razmišljaju svi isto i ne treba biti naivan i misliti da je cijela Europa sazdana da identičnim vrijednostima, onima koje možda zagovara jedna grupa ljudi u Briselu, ili ja kao bivši predsjednik SDP-a, kozmopolitanski moralist, nisu sve vrijednosti za sve i ne prihvaćali svako. Dakle, nametati drugima svoje vrijednosti, preliberalne i prekonzervativne, nije pametan put. Razlike. Hrvatska je danas u stvari skladnija nego što je ikad bila. Ne mojom ili njegovom ili Plenkovićevom ili nekom trećom zaslugom, nego nekako stvari idu da u stvari radikalnih razlika u pogledu na najvažnije stvari nema. Radikalnih razlika. A kad budu svi mislili isto, onda će jedan misliti za sve. To nije dobro. U jednu nacionalnu zajednicu biti svega. Radi toga se okupneš i postaviš. Da bismo nešto dobili. Zato juriš po europske fondove. Rekao je župan, ima i kredita. Ima. Ima i povoljni kredita. Ali učinite sve da to bude besplatan. Odnosno, ne besplatan novac, nego da to bude grant, da to budu donacije iz europskih fondova. To naravno zahtijeva određeno znanje, pripremu projekata, jer to ne može svatko.